Teško, kao što su mnogi i najavljivali, Hrvatska je pobjedila Makedoniju na početku kvalifikacijskog puta za Brazil i svjetsko prvenstvo 2014. godine. Sjajno organizirana i trkački vrlo moćna Makedonija zadavala nam je mnogo poteškoća u prvom dijelu. Osim vratnice Eduarda, u drugoj minuti Hrvatska praktički nije stvorila ozbiljniju prijetnju. Makedonija je pak imala dvije fantastične mogućnosti za pogodak. U 32. Crna je s crte počistio loptu Šikova nakon kornera, a srce nam je stalo u 41. nakon bombe Pandeva koja je završila na gredi. Povratkom Luke Modrića na poziciju zadnjeg veznog u drugom poluvremenu Hrvatska je napokon proigrala, ali nije bila konkretna sve do 69. minute i sjajne kombinacije Modrić-Mandžukić koju je realizirao Nikica Jelavić. 3 su boda najvažnija iz ove utakmice, ali Hrvatska može i mora više ako želi do Brazila. U utorak nas čeka Belgija u Briselu. Nismo je odigrali kako mi možemo i kako znamo, ali je jako bitno bilo krenuti ove kvalifikacije s pobjedom i mi smo to učinili, zbog toga smo jako sretni.